Nekoć mala stolarska radnja, kroz 80 godina postojanja postala je jedan od vodećih proizvođača namještaja od prirodnog drveta. Voglauer je internacionalni simbol za drveni namještaj vrhunske kvalitete i primjer kako uspješno integrirati cjelokupno poslovanje s aktualnim ekološkim problemima. U Voglaueru se ponose time da za svako drvo koje kupite u vidu namještaja, drugo će biti zasađeno na njegovo mjesto. Također, sredstva koja se koriste za tretiranje drveta su iz ekoloških i obnovljivih izvora i na taj način se podržava zdravo stanovanje, a vaš namještaj će još dugo vremena zadržati svoje prirodne boje i miris pravog drveta. Inspiracija za namještaj koji možete pronaći kod nas u Lesnini nađena je u prirodi. Njenim zvukovima, materijalima i oblicima uz predanost ekologiji i održivim izvorima. Moto tvrtke je priroda, dizajn, umijeće i stručnost. Kako je imperativ kompanije odgovorno ponašanje prema prirodi, Voglauer je oduvijek tražio inovativne načine korištenja prirodnih resursa. Tako se danas za proizvodnju koristi drvo isključivo iz obnovljivih šuma, a pri tome poštujući njegove prirodne cikluse rasta. Pri obradi drveta poštuju se prirodne strukture drveta koje su dodatno oplemenjene isključivo najkvalitetnijim materijalima. Dizajn za namještaj inspiriran je prirodnim strukturama korištenog materijala i u njemu se iznova dokazuje tradicija, autentičnost i inovacija. Zato govorimo o 100% ekskluzivnom dizajnu. Kako je Voglauer smješten u srcu Alpa, inspiraciju za svoj dizajn vuče isključivo iz prirodnih struktura korištenih materijala i opetovano dokazuje kako se tradicija, autentičnost, funkcionalnost i dizajn savršeno međusobno nadopunjuju. Idealan primjer zato je klub Stolić s lift funkcijom, gdje kružnim pokretima niski stolić pretvorite u visoki stol za blagovaonicu. Iskoristivost obnovljivih šuma je višestruka jer, osim što se koristi za ogrjev i kao izvor energije u proizvodnim procesima Voglauera, drvo u vaš dom unosi toplinu i harmoniju uz neizostavnu ljepotu prirodnih struktura. Jer u rukama stručnjaka iz Voglauera, obični komadi namještaja postaju prava umjetnička djela. Lesnina, kreirajmo dom zajedno!